Ekipa pozdrav potaknut pitanjima ovdje na YouTube, a i oko od poznanika. Vidim da ljudi još dosta ne znaju za Google fotografije čemu to služi zašto je dobro i kako to koristiti. Znači, ako vam nestaje prostora na mobitelu jer ste ga zapunili snimkama i fotografijama jer puno slikate, fotografirate snimate vašim mobitelom. Uh, nije loše iskoristiti Google fotografije i sve te slike i video snimke poslati na Google Googleove servere i tamo ih sačuvati pa ih možete obrisati s vašeg mobitela i na taj način osloboditi prostor. Znači, Google fotografije ima opciju da sve slike i snimke s vašeg mobitela prebaci na svoje servere dobijete 15 GB prostora besplatno za svaki Gmail koji otvorite znači ako vam nije dovoljno 15 možete otvoriti još jedan Gmail besplatno je, pa iskoristiti još 15 GB bitno je samo zapamtiti znači podatke za taj račun znači ovo moj cil Gmail znači morate znati šifru za njega jer ako to izgubite izgubit ćete te fotografije ako ste ih izbrisali i samo mobitela znači ostale su vam samo na googleim serverima e, ovdje sad sigurnosno kopiranje isključeno znači ako želite da automatski e, google fotografije snimaju e, vaše fotografije i video snimke na Google servere uključite sigurnosno kopiranje i, i, to je to, znači sve što uslikate, snimite, slike će otići na Googleove servere, nakon toga, sad ću prekin, nakon toga možete kliknuti ovdje oslobađanje prostora i znači ovdje sad ovdje samo 67 MB i znači Google fotografije će obrisati lokalnu verziju te fotografije video snimke, ostavit će samo onu na Googleovim serverima na internetu. Znači evo sad sam oslobodio tih 55 MB prostora i to je to. Znači, ali nisam izgubio te slike. Znači, te slike ja nemam kod sebe na mobitelu, nego ih imam na ovaj na Google serverima i normalno da vi možete ući, podijeliti, spremiti ih nazad na mobitel. Znači, imate preuzimanje i tu nećete ih izgubiti, Google se brine o njima i puno je manja šansa da će se te slike izgubiti nego da ih vi čuvate na svojem mobitelu, USB stiku ili nečemu. Naravno, dobro je čuvati na dva mjesta, imate snimku o moju recenziju USB stika Sandiskovo koji ono dođe sa aplikacijom koja automatski napravi backup svih slika i snim video snimki na USB stick nije ni to loše imati uz ovo. 15 GB nije, nije malo, ali nije ni puno za današnje kamere koliko ljudi slikaju i snimaju. Možete proširiti taj prostor, ja sad imam 100 GB na dogradi pretplatu, znači ovdje možete kupiti dodatan prostor ovaj od 100 GB je 18,5 EUR godišnje, znači nije puno, 200 GB je 32 EUR godišnje, Dva, 2000 GB znači 2 TB je 100. 116 eura godišnje. Tako da možete nadograditi taj prostor ako vam se ne da sad praviti nove gmailove, ali kažem, ako želite uštediti novaca, napravite 10 gmailova i imat ćete, znači, terabaj i po, to je za 10-150 gigabajta prostora, kažem, Može se. Samo morate si zapisati i negdje spremiti sve te uh, za gmailove ovaj podatke. Naravno osim uh, fotografija i video snimke i prostor na, na, na Google, Google One serverima koriste i mailovi i sve to praktički na Google Drive što spremate i tako, ali najviše su znači slike i vide. Uh, kažem, ljudi to ne znaju, znači ostavite ga preko noći, uključite sigurnosno kopiranje, ako već nije s tim da vidio sam ljudi kojima je uključeno sigurnosno kopiranje, ali nisu stisli ovo oslobađanje prostora i nisu obrisali slike sa svog lokalnog ovaj, storiđa, znači sa mobitela, pa opet nisu imali mjesta na mobitelu. A ako vam ovo nije upaljeno, uključite sigurnosno kopiranje, eh, ostavite mobitel na punjaču preko noći, treba će neko vrijeme da se prebaci, sad zavisi koliko ovaj imate slika na mobitelu, ali će, ali će se prebaciti normalno ako imate internet prometa toliko da prebacite, nemojte si na račun ako nemate wifi ili neograničeni internet. Osim što možete upaliti automatsko, znači prebacivanje svih slika i video snimki, možete i ručno prebacivati pojedine slike, znači označite ovako ako ćete ih više ili nešto, imate ovdje tipku izrada sigurnosnih kopija. I on će znači i to prebaciti na Google servere. Nakon što je prebacio, znači možete opet kliknuti oslobađanje prostora. Sad ih trenutno nema dok ne prebaci ove što sam odabrao i on će automatski obrisati samo one video snimke i slike koje ste uspješno prenijeli na Google servere, znači koji ovaj, možete, koje možete obrisati. Nije komplicirano, korisno je i, i dobra ideja i općenito ako ćete i ostaviti slike na svom mobitelu, imate prostora napraviti backup na Google servere, ako vam se dogodi što s mobitelom, pokvari se, razbije se ekran, ne možete više ga spojiti na kompjuter, prebacite slike, dobro je imati backup u Google fotografijama. Evo to je to, ako imate kakvih pitanja, pitajte ispod ovog videa ili ispod članka na blogu, zapratite me na YouTube, na Facebooku, BSWireless stranicu, na, na blogu se možete, na BSWireless blogu se možete preplatiti na newsletter ovaj gdje e, dobijete obavijesti o novim člancima evo to je to lijep pozdrav